Poštovani vijećnici, dozvolite da počnemo drugu sjednicu gradskog vijeća. Prije nego što otvorimo i započnemo sa planiranim dnevnim redom, dozvolite da pozdravim sve prisutne, najprije gospodina gradonačelnika, gospodina Nikolu Magića, zamjenike gradonačelnika, sve vijećnike, sve osobe iz stručnih službi i zaposlenike grada Ogulina i naročito slušatelje. Prisežem svoju čašću da ću funkciju vijećnika u gradskom vijeću grada Ogulina obavljati savjesno i odgovorno i da ću se u svom radu držati Ustava i zakona i poštivati pravni poredak, te ću se zauzimati za svekoliki napredak grada Ogulina i Republike Hrvatske. Prisežem. Potpis. Nevenka, izvoli. Prisežem. Hvala lijepo. Potpis. Dalje, prijedlog odluke o osnivanju stožera zaštite i spašavanja za područje grada Ogulina. Dalje, prijedlog odluke o osnivanju i imenovanju povjerenstva za popis birača. Točka 15. Prijedlog odluke o izboru odbora za financije i gradski proračun. Točka 16. Prijedlog odluke o izboru odbora za međunarodne